Možda vam priča onako na prvu i neće izmamiti strahoviti refleks, no vjerujte, minuta u kojima ćemo nastavku zavređuju svaki delić vaše pažnje. Prirodom posla posljednjih tjedana s posebnom pozornošću nekako pratimo rad, napredak, sazrijevanje naših nogometnih vratara. Pratimo Hajdukovca Subašića, znamo što je s našim Pletikosom. Vidimo kojim pak putem ide naš interovac Matej Delać. Zanimljiv je naravno Goran Blažević iz Šibenika, mladi Vinkovčan Antolović. I sad čovjek se onako pita, je li to sav i konačan izbor naših vratara, naše vratarske budućnosti? Ivan Kelava, pardon, njega ne smijemo zaboraviti, u Lokomotivi brani kao preporođen. Hrvatski nogometni savez svake godine na svim pozicijama na travnjaku diljem svijeta želi ove domaće trupe, bilo igračke ili vratarske, dodatno osnažiti. Ovoga puta malo će i naša emisija Sport nedjeljom u tome pomoći. Ante Knezović, o njemu smo već govorili, golman Dinama se 17 otišao je put Austrije. Ali ovaj 18-godišnjak je pak iz nogometnog kluba Zagreb otišao u Grčku. I to ni manje ni više nego u veliki Panathinaikos, našem Galinoviću i Antu Rukavini. Riječ je o Mateu Radovanoviću. Pa dame gospodo, upoznajte člana nogometnog grčkog velikana. Nismo te čak ni uspjeli upoznati u Zagrebu, već si otišao u Panathinaikos. To se je odjedanput dogodilo, nekako na brzaka, evo ga. Sad ćete me upoznati, nadam se. A sigurno ti je tamo puno lakše jer su tvoji bivši kolege tamo Galinović i Rukavina, to jest aktualni kolege. To je, intenzivno se družim s njima, više s Rukavinom jer smo ipak tu po dobi bliži nego s Marijom, ali isto smo tako dosta dobri. Kako su oni? Izvrsno. Tako mlada, već si u društvu legendarnog grčkog reprezentativca Karagunisa, kakav je osjećaj? Velika mi je čast biti izvrstan igrač, izvrsna osoba, stvarno veliki profesionalac. A Džibril si se? Sve najbolje njemu, stvarno. Čovjek je fantastičan. Reci mi, kako si uopće otišao tamo? Moj menadžer stupio u kontakt dole s ljudima iz Grčke, otišao sam na probu i onda su počeli ti pregovori oko papira, oko ugovora i to se završilo i eto me. U zadnje vrijeme pratimo vratare i moram priznat da jesmo i nismo zadovoljni. Kako su ovi u Zagrebu pustili jednog tako kvalitetnog vratara? Pa dobro, bilo je manjih problema oko toga, ali na kraju su ispali korektni prema meni. Ja sam sretan što sam otišao. Ipak je to veliki klub, velike ambicije. A kako provodiš dane nakon treninga, evo jutarnjeg? Pa nakon jutarnjeg treninga lagano ručak, gore u kampu neki restoran, nešto. Lagano doma odmor, malo druženje s prijateljima i tako. Evo, u prethodnom džinglu ste mogli vidjeti da pumpamo atmosferu uoči kvalifikacije za Europsko prvenstvo u 19. reprezentacije, a Mateo nije u njoj. Zašto? Pa eto ga, nisam, ali želio bi mojim prijateljima, mojim kolegama da ispune svoj cilj i da se plasiraju na Europsko prvenstvo. A koji je pravi razlog zašto nisi tamo? Pa jednostavno, nisam vjerojatno bio u planovima hrvatskih izbornika. Dobio sam ponudu Srbije da branim za njih. Odazvao sam se na ta tri poziva i tako, sad ćemo i dalje. Za sad si tamo odigrao samo prijateljske utakmice, ali tako? Samo dvije prijateljske i jedan turnir. Nego reci mi, što to znači ako sada igraš za njih? Jel to znači da nećeš jednog dana moći braniti za Hrvatsku u prvoj momčadi? Pa ne znači, sve dok ne nastupim do A vrste, ako nastupim za A vrstu Srbije, onda neću moći. Ti si u biti u drugoj momčadi Panathinaikosa, kad ćemo te moći vidjeti u prvoj? Pa ja se nadam za koju godinu, trudit ću se. Kakav je tvoj status tamo, što treneri planiraju s tobom? Pa ne znam, govore mi da samo radim, da će doći prilika, sad treniram s prvom momčadi, nadam se prilici jednog dana. Sad kad završi prvenstvo, što će biti s Rukavinom i Galinovićem? Pa ne znam, Mario je sad imao tih nekih problema oko utakmica, malo je lošije branio, ne znam, na ljeto ćemo vidjeti šta će s njim biti. Ante sad je počeo nešto igrati nakon ozljede, se vratio, ali mislim da će ostati oba dvojica. Reci mi, da imaš zlatnu ribicu i da te pita u kojem klubu želiš igrati, ja ću ti to ispuniti u kojem bi igrao. Manchester United. Zašto? Najveći klub na svijetu i navijamo od malih nogu za njega. Kad ćeš nas pozvati u Atenu? Pa, imate sad poziv za ljeto da dođete. Evo super, mi idemo, evo ako želiš nešto gledateljima reći možeš sada. Čestito bi svima gledateljima Z1 televizije, sretan i blagoslovljen Uskrs.